O kojoj transparentnosti vi govorite? Bili ste članica jedne od najkorumpiranijih vlada u hrvatskoj povijesti. Poštovana Karolina Vidović Krišto. Dame i gospodo, svaki politički analitičar će iz europske perspektive Hrvatskoj dati jednu posebnu ocjenu, a ta je da u Hrvatskoj postoji nevjerojatno velika skupina unutar društveno dominirajućih struktura koja mrzi ili prezire svoj vlastiti narod. Ovaj prijedlog je vrhunac te mržnje prema svemu što je hrvatsko. Jer katolička crkva ili kršćanski nauk jesu temelji ne samo Hrvatske, već i današnje demokratske Europe koju poznajemo. Kršćanske vrijednosti kao što su pravo na život, solidarnost, ljubav i poštovanje prema slabijima ujedno su univerzalne vrijednosti na kojima se temelje i društvena uređenja modernoga svijeta. Europska unija koju danas poznajemo djelo je trojice praktičnih katolika. Alcide de Gasperi, Robert Schuman i Konrad Adenauer, koji su utemeljitelji prethodnice Europske unije, Unije ugljena i čelika, bili su praktični vjernici koji su svaki dan išli na misu. Zastava Europske unije jest boja blažene djevice Marije i njezina zvijezdana kruna koju znamo iz Evanđelja. Dakle, što vama smeta? Vama koji želite mijenjanje ili raskidanje Vatikanskih ugovora. Vama smeta odgoj na kršćanskim vrijednostima. Ali uz ovu ideološku zaslijepljenost vama smeta katolička crkva koja jest zaštitila hrvatstvo kroz stoljeća tuđih vladavina našim narodom. Vaša mržnja prema svemu što je hrvatsko jest upravo i mržnja prema katoličkoj crkvi s ciljem njezine diskreditacije. Jer katolička crkva još uvijek je stabilni društveni čimbenik i to je ono što vas smeta. Vama ne smetaju sredstva koja idu Srpskoj pravoslavnoj crkvi i njezinom osvjedočenom četničkom nasilniku patrijarhu Porfiriju koji je na crnogorskom Cetinju prije 2 godine gumenim mecima i suzavcima uspostavio svoga vladiku. Čak štoviše, vaši korumpirani mediji propagiraju tog Porfirija kako je on, eto, cool i napredan, a u svom uredu ima bistu Draže Mihajlovića, četničkog zločinca. To što je katolička crkva osnovala Zagrebačko sveučilište ili prvu medicinsku ustanovu, bolnicu u Vinogradskoj, to što svaki turist gleda Zagrebačku katedralu ili crkvu Svetog Marka, a ne vaše socijalističke nastambe, to vas ne zanima. Mrziti vlastiti narod je naravno ogromni teret. Živjeti u sredini koju ne podnosiš i s ljudima koji te iritiraju, teška je duhovna trauma. Međutim, i u ovome pitanju vidimo suprotno djelovanje elita u Hrvatskoj od djelovanja elita u drugim europskim državama. Iz europske perspektive gledano, sve nacije imaju elite koje svoju naciju žele unapređivati, doprinositi te prikazivati je u pozitivnome svjetlu. Njemci primjerice ističu Stauffenbergov puč kao značajan povijesni događaj, poručujući time bilo je i Njemaca koji su bili protiv Hitlera. Austrijanci će se, na primjer, prikazivati kao prve žrtve Hitlerova totalitarizma, iako ih povijesne slike u tome demantiraju. Dakle, hoću reći, svaka nacija traži bolje svjetlo u kojem će stajati pred drugim narodima ovoga svijeta. Hrvatski specifikum je da imamo elitu koja hrvatske grijehe napuhuje i to u abnormalnim dimenzijama, istovremeno umanjujući sva zla koja su Hrvati doživjeli. Upravo ovaj prijedlog to u potpunosti dokazuje, jer velika većina hrvatskih građana se izjasnila kao katolici. Izdvajanja za katoličku crkvu su, kada gledamo opće financijsko stanje, doista smiješna. Dakle, riječ je o 120 milijuna eura u državi Hrvatskoj u kojoj na korupciju, po procjenama europskih institucija, ode 10 milijardi eura godišnje. Vi, kolegice Mrak-Taritaš, bili ste u stranci kojom su dominirali izvjesni Ivan Vrdoljak i Srećko Ferenčak. Ivan Vrdoljak je rodonačelnik PPD-a i po svim europskim standardima trebao bi biti u zatvoru, ali eto, on glumi uspješnog poduzetnika. Srećko Ferenčak pak, koji je poznat po slučaju krađe zemljišta u Zagrebu i koji je samo zahvaljujući korumpiranom pravosuđu na slobodi,
Vama je krojio politiku, na primjer u slučaju Gunja. Kolegice Mrak-Taritaš, da Hrvatska ima europske standarde u funkcioniranju pravosuđa, vi ne biste bili u ovom Saboru nakon slučaja Gunje. A taj vaš Ferenčak, čije je navodno kodno ime u UDBA-i bilo Zadrugar 2 i koji je sudjelovao čak i u opservaciji blagopokojnog kardinala Kuharića, nikada ne bi bio u javnome životu. Dakle, nemojte me krivo shvatiti, ali transparentnost jest temelj svakog demokratskog društva. I potpuno je jasno da vi i današnja politička scena u europskim okvirima ne možete funkcionirati. Demokratske europske vrijednosti, transparentnost i poštivanje zakona jesu egzistencijalna prijetnja današnjim političkim strukturama i zato će sve učiniti da Hrvatska bude u mraku i da hrvatski građani nemaju pravo na transparentnost. I zato vam smeta Katolička crkva koja jest stabilan društveni čimbenik. Vladajućim strukturama smeta i hrvatska nogometna reprezentacija, smetaju im i navijačke skupine, smeta im i hrvatska pobjednička vojska. Vladajuće strukture hrvatske građane koriste kao platformu za lagodan život, plaćajući primjerice mrzitelje svega hrvatskog, svega europskog i svega kršćanskog. Plenkovićeva Vlada, kao i prethodna Milanovićeva Vlada, novcima hrvatskih poreznih obveznika financira tiskovinu pod nazivom Novosti. Dakle, te Novosti nemaju nikakve veze s novinarstvom, ni sa zaštitom srpske manjine u Hrvatskoj. Ne. To je tiskovina koja vrijeđa sve što je hrvatsko, šireći mržnju i vulgarni primitivizam. U Novostima novce hrvatskih poreznih obveznika prima izvjesni Boris Dežulović, zaljubljenik u lik i djelo Ratka Mladića i Slobodana Miloševića, čija je jedina originalnost primitivna vulgarnost. To je osoba koja vrijeđa žrtve Vukovara, a mene je nedavno nazvao lažljivim smećem. I to je novinar. Ja navedenog Dežulovića neću nazvati četničkom spodobom, kako ga inače naziva dobar dio ljudi u Hrvatskoj, ali i demokratski svjesni ljudi u Srbiji. Jer Dežulović i njegov partner i mentor Pupovac su osobe koje se dive i podržavaju ultranacionalistu Vučića i njegov autoritarni režim. Sve navedeno moraju financirati hrvatski zaposlenici koji su mizerno plaćeni upravo zbog korumpiranih elita, kojima smetaju Vatikanski ugovori i kojima smetaju neovisno pravosuđe i europske vrijednosti, kao što su jednakost pred zakonom svih građana i naravno funkcionalna vladavina prava. Tolerancija prema neistomišljeniku jest temelj demokratskog društva. Poštivanje svojih uvjerenja podrazumijeva uvažavanje tuđih, a osporavati nekome pravo na njegova uvjerenja jest duhovno nasilje i temeljna netolerancija. Protiv sam ovog prijedloga jer je nedemokratski i netolerantan. Stoga pozivam na temeljne demokratske vrijednosti, a u Hrvatskoj su one ugrožene od vrlo male, ali izrazito dobro raspoređene skupine, kao što sam u svom izlaganju argumentirala. Svi trebamo biti svjesni kako svaka akcija izaziva reakciju. Zato ne možete kroz poreze uzimati novce hrvatskim vjernicima, te istovremeno te novce davati onima koji ih sustavno vrijeđaju. Ne možete uzimati novce hrvatskim građanima koji su bili žrtve srbijanske agresije i davati ih Pupovcima i Dežulovićima da vrijeđaju te iste ljude. Inače, ovaj prijedlog je više nego očigledno usuglašen s Plenkovićem i Gordanom Jandrokovićem. Jer eto, Mrak-Taritaš će napadati crkvu kako bi HDZ i njegov klon Domovinski pokret mogli glumiti zaštitnike crkve. Sve ovo služi kako bi se onemogućila rasprava o istinskim problemima kojima su hrvatski građani izloženi, kako se ne bi govorilo o raspadnutom zdravstvu, o niskim plaćama i Hrvatskoj u kojoj se ni jedan zakon ne poštuje. A dojučerašnji referenti ili zaposlenici tajnih službi postali su milijarderi, kao što je slučaj to sa Marijom Radićem, Pavlom Vujnovcem, Josipom Jurčevićem i vašim šefom gospođom Mrak-Taritaš, korumpiranim Ivanom Vrdoljakom. Hrvatskim građanima je dosta laži, obmana i lažnih predstavljanja. Hrvatskoj treba istina. I citirat ću blagopokojnog kardinala Kuharića. Hrvatskoj treba čovjekoljublje, što je ujedno i bogoljublje, kao i domoljublje. Kolegice Mrak-Taritaš, poštujem vaše pravo da ne vjerujete u Boga. Ja vjerujem u Boga, Isusa Krista, i očekujem od vas da to isto tako poštujete, jer to jesu temeljne demokratske vrijednosti i standardi.
Imamo povredu Poslovnika, Katarina Peović. 238, ne mogu u 1 minutu na sve odgovoriti, svašta je tu rečeno, ali samo bih vas htjela upozoriti na jednu nedosljednost. Znači, kažete hrvatski građani nemaju pravo na transparentnost, crkva ne podnosi financijske izvještaje niti iz svojih prihoda plaća poreze. To nije bila povreda Poslovnika, dobivate opomenu. Nikola Grmoja, replika. Hvala. Poštovana kolegice Krišto, dakle ja sam na vašem tragu govorio o tome kako je zapravo vjeronauk na primjer u školama izborni predmet. Ja ne znam zašto to nekome smeta. Mi možemo govoriti o financiranju. Treba li se crkva financirati na ovaj način, ali onda isto tako, to ste dobro rekli, možemo govoriti o financiranju civilnih udruga, možemo govoriti o financiranju Novosti, možemo govoriti o financiranju Srpske pravoslavne crkve, možemo govoriti o financiranju Islamske zajednice. A ovo sve što ste rekli vezano uz Ivana Vrdoljaka, Marija Radića, Josipa Jurčevića, dakle sve ove ljude koji su omogućili uspon Pavi Vujnovcu, to su prave teme i naravno da je ovo predizborni jedan potez gdje se kolegica Taritaš želi predstaviti kao ona koja evo napada crkvu, naravno HDZ će onda braniti crkvu i imamo već viđenu priču u Saboru. A o ovom problemu o kojem ste vi govorili, korupciji, dakle se jako, jako malo govori. Evo zahvaljujem vam na vašem izlaganju. Odgovor na repliku, jel imate? Ne. Dobro. U ime predlagatelja poštovana Anka Mrak-Taritaš. Biti ću vrlo kratka, ne morate se bojati, neću koristiti svih ovih 5 minuta, ali ne mogu ne reagirati. Iako sam se tamo sebi intimno zaklela da neću reagirati na sve ono što će biti izgovoreno u ovom Saboru, jer jednostavno svaka reakcija je, ostanete malo zatečeni. Dakle, svašta sam čula o sebi. Čula sam o sebi svakakvih stvari, ali još nisam čula da zapravo ovo radim da pomognem HDZ-u. To još nisam čula. Prema tome, dobro je da sam i to čula. Došli smo od Vatikanskih ugovora preko Ivana Vrdoljaka do Dalića i moram priznati da ja nemam baš neko suosjećanje prema premijeru Plenkoviću, a još manje imam suosjećanje prema pojedinim ministrima iz ove Vlade, ali sad ih razumijem. Razumijem kad gospođa Vidović Krišto dođe, kaže sve što ima na pameti od Vrdoljaka do Dalića i nazad, optuži onako sve kao da je prolila lonac vode, samo dođe, to odradi i ode. Niti ju zanima što će bilo ko reći. Ja rijetko, skoro nikad ne ulazim i vi znate da stvarno vodim računa da ne idem osobno na nekom. Malo sam pogledala životopis i gdje je radila i što je radila gospođa Vidović Krišto, iako sam svašta čula, na jedno uho mi je ušlo, na drugo izašlo van. I nikad ne bih ni sad to koristila. Dakle, da neko ko je na početku rasprave čuo nešto, otišao na neki odbor, mi se možemo i razlikovati i trebamo se razlikovati, ali doći ko kantu vode, da ne kažem ko kantu smeće, sa konca i konopca, sve što si skupio, istres tu van, nekom istres na glavu i otići, pa to još do ovog saziva Sabora nisam vidjela, ali sad sam na vlastitoj koži osjetila kako to izgleda. Imam, evo, službeno kažem, imam suosjećanje prema premijeru Plenkoviću i ministrima kad gospođa Vidović Krišto dođe, kaže ono što je na pameti i ode. Hvala lijepo. Gospođa Karolina Vidović Krišto onda ima repliku. Izvolite. Kolegice Mrak-Taritaš, znanstvena je činjenica da mržnja zasljepljuje. Mi smo se ove 3,5 godine izrazito međusobno uvažavale, ali ovaj vaš prijedlog je doista odraz mržnje. Vi u ovom prijedlogu bez ikakvih argumenata vrijeđate sve vjernike, i praktične i nepraktične, a svjesni ste da je katoličanstvo dio hrvatskog nacionalnog identiteta. Vama smeta povrat imovine koju su komunisti oduzeli crkvi. Braniti komunističko nasilje ne postoji nigdje u Europi. Vi branite oduzimanje imovine.
Vama smeta 900 milijuna kuna za Katoličku crkvu, za sve ono što njezine institucije doprinose u društvu, od vrtića, škola, sveučilišta do školskog odgoja. Znači vama je problem 900 milijuna kuna za Katoličku crkvu, a nije vam problem kada samo na privatizaciji Croatia osiguranja Vlada čije ste vi bili član ukrade 5,4 milijarde kuna. Znači korupcija vam ne smeta, ali Katolička crkva vam smeta. Možete li mi molim vas objasniti ovaj fenomen? Hvala. Izvolite, gospođa Mrak-Taritaš. Hvala lijepo. Teško mi je objasniti fenomen koji ste vi pročitali, moje mržnje prema Katoličkoj crkvi u ovom prijedlogu. Pokušavala sam, kad sam govorila u ime predlagatelja, jasno reći o čemu govorimo, jasno reći da treba biti transparentan, jasno reći da ako svi pune proračun RH onda o tome trebaju voditi računa. Jasno sam definirala neke stvari, ne mrzim i apsolutno mi je mržnja nešto što čak i kad se na nekog naljutim onda se relativno brzo ljutim, tako da mi to nije karakterna osobina, ali sam duboko uvjerena u jednu činjenicu, a to je da ako se sklope ugovori između dvije ugovorne strane, od kojih jedna ugovorna strana ima brdo obveza i financijskih i svakih drugih, a druga nikakve, da onda dođe vrijeme da sjedne se za stol i krene razgovarati i vidjeti da li je došlo vrijeme da se oni revidiraju. Hvala lijepo. Ali vama, povreda Poslovnika, gospođa Vidović Krišto. Članak 238. Vrijeđate. Govoriti, vi kad govorite o transparentnosti u ovom kontekstu je vrijeđanje hrvatskih građana. O kojoj transparentnosti vi govorite? Bili ste članica jedne od najkorumpiranijih vlada u hrvatskoj povijesti. Predstečajne nagodbe, Croatia osiguranje, Gunja. Dakle, i vi sad govorite o tome da vi želite revidirati i činiti nešto dobro za Hrvatsku. To je vrijeđanje zdravog razuma. A istina je da mržnja zasljepljuje i svatko tko pročita ovaj prijedlog će iščitati da je ovo isključivo temeljeno na tome. Hvala lijepa. Ide opomena jer je bila replika, a imamo drugu povredu Poslovnika gospođe Dalije Orešković. Članak 238. vrijeđanje zastupnika. Radi javnosti ovo govorim. Razgovor o tome kako urediti društvene i državne odnose u ovoj državi nije mržnja. U nedostatku drugih argumenata, kolegice Krišto, prozivate za mržnju one koji s mržnjom blage veze nemaju. U nedostatku argumenata uvijek se vraćate na 2-3 floskule o Croatia osiguranju i drugim temama. Mi ovdje, to su floskule, u ovom slučaju su floskule, ovdje je Hvala tema. lijepa. Imaju li pravo svi hrvatski građani znati na koji način se troši njihov novac i imaju li Hvala pravo lijepa. na ravnopravnoj osnovi odlučivati o svojoj Treći put, budućnosti? hvala lijepa. Ide opomena jer je bila replika.